Ok, utakmica toliko dobra da vam moram reći da sam jako zabrinut. Jako zabrinut jer teško je ovo ponavljati. To je prva stvar. Druga stvar, da nam ne uđe u glavu nešto na lako ćemo. Kažem, ovo nije naša realna slika, vjerojatno je umoran Varaždin. Ok, mi lepršavi, puno toga nam polazilo za rukom, ali nije ništa upućivalo u zadnjih 10-15 dana da će to izgledati ovako. Znači nije to naše pravo stanje, to je ekstra stanje koje se može ponoviti jedanput, dva puta, ali teško u nizovima. S obzirom na utakmicu koja nam slijedi, koja je onako jako opasna motivacijski, gdje vrlo lako pocijeniš protivnika. Jedino što nam ne treba je baš to da iz ove utakmice uđemo usijanih glava, prepotentno, ne ni slučajno. Skromno, ponizno, raditi još ovaj tjedan dana jako naporno jer sljedeća utakmica je ona u kojoj trebamo izgledati ovako kako smo izgledali danas. Lijepo je vidjeti opet navijače na tribinama, odali smo super utakmicu, fenomenalan osjećaj, tako da smo jako zadovoljni. Sve nam je išlo što smo htjeli da uradimo na treningu. To mi je posao kao napadač, da dam što više golova i da pomognem ekipi s tim. To mi je danas uspjelo i nadam se da će još puno toga tako da bude.